Jeste li ikada osjetili križobolju? I šta je to križobolja? E, to je jedan od najučestalijih zdravstvenih problema današnjice. Dakle, gotovo da nema nijedne osobe koja do sad nije imala barem jednu epizodu sa križoboljom. Znači, najčešća populacija su radno aktivni ljudi. Pa čak i djeca i mladi. Jer nerijetko uzrok su je pretjerana i nepravilna tjelesna naprezanja koja premašuju snagu mišića, sveza i međukralješnjih kolutova. Više se križobolje javljaju kod ljudi koji se ne bave sportom, jer sportaši se najčešće znaju, zato što postoji određen stručni tim, znači od trenera do fizioterapeuta, liječnika itd. Oni znaju da se prije svakog treninga treba dobro zagrijati, nakon treninga istegnuti. Pojedini dijelovi kralježnice, vratni, prsni i slabinski, imaju različite opsege pokretljivosti, od kojih su vratni izuzetno pokretljivi, a prsni vrlo slabo. Na prelazu između jednog dijela u drugi najčešće dolazi do degenerativnih promjena koje su izvorište boli. Znači, postoje dvije vrste križobolja. Postoje križobolja koja je nama, ajmo reći, u široj populaciji poznata pod pojmom lumbago. To je kad imamo probleme sa istegnućem ligamenata oko kralježnice, odnosno ligamenti koji se nalaze na kralježnici. A postoji i druga vrsta križobolje koja se zove išijas po živcu iz hijadikusu. Ako osjetite ovakve boli, mi vam preporučamo da koristite Deep Relief Gel, jedini lokalni nesteroidni protupalni lijek koji sadrži dvije djelatne tvari. Mentol koji hladi i trenutno ublažava bol i ibuprofen koji prodire u dubinu i djeluje na uzrok boli. Laser, ultrazvuk, uvijek nekakva blaga masažica sa korištenjem analgetskih pripravaka. Terapiju možete započeti odmah jer Deep Relief Gel može se koristiti samostalno, ali i kao pomoć drugim oblicima terapije. Jedinstven je za primjenu, nije ga potrebno masiravati, već samo trljati do upijanja. Analgetski pripravci uvijek dobro dođu, znači bez obzira da li se radi o, ako ćemo tako podijeliti, križobolju na lumbago i na išijas. Deep Relief Gel trenutno smanjuje bol i djeluje satima. Prije upotrebe pažljivo pročitati uputu o lijeku. Za obavijesti o indikacijama, mjerama opreza i nuspojavama upitajte svog liječnika ili ljekarnika.